svome govoru predsjednik vlade general Nedić rekao između ostalog: želim da vidim svoj narod opet slobodan, složan i zadovoljan. Narodni opstanak je iznad svih interesa i mi ćemo ga svim sredstvima braniti, zato svi pod srpsku zastavu. Ima ih, kazao je dalje predsjednik vlade general Nedić, koji još misle na Jugoslaviju. A ja ih pitam, gdje je Srbija? Šta je sa srpskim narodom? Šta je sa srpskom budućnošću? Pitam vas, braćo, hoćete li srpsku seljačku zadružnu državu, gdje će se čuti vaš glas, glas seljaka, ili hoćete da opet idemo u neizvjesnost i maglu, da se opet ne zna šta je srpsko? Na ova pitanja narod je oduševljeno odgovorio: hoćemo srpsku seljačku državu. Dičnim mjesta Vojvodi Đujiću i Milanu Nediću, uspomena na Milanu Nedića. Milan Nedić je spasio više od 500 000 Srba i 80.000 djece srpske koja su uspjela da pobjegnu sa ustaškom noža. Milan Nedić je imao tešku ulogu u braću i sestri. Će se popraviti, grozne suze za